Dobar dan, dragi učenici sedmog razreda. Moje ime je Matilda Marković i danas ću s vama održati sat hrvatskog jezika. Nalazimo se u nastavnoj temi Smijehom uz pubertet, a naslov naše današnje video lekcije je Nasmijat ću te, odnosno danas ćemo se baviti dramskim tehnikama i improvizacijama. Koja su vaša današnja očekivanja, odnosno što ćete vi to djeco danas točno raditi? Pročitat ćete ulomke romana Tajni dnevnik Adriana Mola književnice Sue Townsend. Zatim ćete upoznati roman u obliku dnevnika te uočiti i usporediti obilježja romana i dnevnika kao književnih vrsta. Upoznat ćete i neke dramske tehnike kao što su dijalog, improvizaciju, suprotstavljene misli, unutarnji monolog, glas javnosti, igranje uloga, uživljavanje u lik i pisanje pisma. Nakon toga dramskim tehnikama i improvizacijom oživit ćete prozni tekst, odnosno preuzeti uloge pojedinih likova i osmisliti dramske situacije i dijaloge. Ponovit ćete obilježja pisma te samostalno napisati pismo književnom liku prema zadanim uputama. Za praćenje ove video lekcije djeco pripremite bilježnicu i olovku. Video lekciju možete zaustaviti u bilo kojem trenutku kako biste nešto ponovno pogledali ili preslušali. Promotrite naslovnice s posebnom pozornošću na ilustracije dječaka na njima. Promotrite sljedeće naslovnice: Sasvim sam popubertetio, Maturalac, Tajni leksikon, Zaljubljen do ušiju, Svašta u mojoj glavi. Ukratko predstavite svakog dječaka izdvajajući njihove osobine. Razmislite što bi im moglo biti zajedničko, a što različito. Pretpostavljam da ste zamislili jednog dječaka koji je zajednički svim ovim naslovima. Usporedite. Pretpostavljam da biste mu dali otprilike 12 ili 13 ili 14 godina. Učenik sedmog ili osmog razreda. Netko od vas bi rekao da je u pubertetu. Svakako je zaljubljen do ušiju. Muče ga prištići, odnosno bubuljice na licu. Ne zna kako prići simpatiji. Možda je zbog ljubavi popustio u školi. Zbog ocjena se svađa često s roditeljima. Možda bi netko napisao da je sportaš, voli prirodu i druženje s prijateljima. U leksikonu otkriva svoju tajnu i možda bi netko napisao da nestrpljivo očekuje maturalac. Napišite svoja očekivanja o sadržaju knjige Tajni dnevnik Adriana Mola. Razmislite. Promotrite ovu naslovnicu. O čemu je riječ? Što je tema? Pretpostavite o kojoj je vrsti teksta riječ. Na primjer, je li to dnevnik, roman, dramski tekst ili nešto drugo. Ovdje zaustavite video lekciju i zapišite svoja očekivanja u bilježnice. Pročitajte, odnosno poslušajte tekst. Pročitat ćemo zajedno nekoliko ulomaka iz romana Tajni dnevnik Adriana Mola. Sa strane, s desne strane, je riječnik, odnosno objašnjenje i značenja izraza ili riječi. Adrian Mol je tinejdžer kojeg muče obiteljski, školski, ljubavni i pubertetski problemi. U obliku dnevničkih zapisa bilježi svoja razmišljanja, osjećaje, misli i događaje. Petak, 23. siječnja. Prvi i zadnji put sam bio u diskaču. Svi su bili pankeri osim mene i Rika Lemona. Nigel se cijele večeri pravio važan. Na kraju je provukao zihericu kroz uho. Moj ga je stari morao voziti u bolnicu. Nigelovi starci nemaju kola zato što mu otac ima ugrađenu čeličnu pločicu u glavi, a majka mu je metar cvancik. Nije nikakvo čudo što je Nigel ispao takav kakav jest kad su mu roditelji manijak i patuljica. Subota, 24. siječnja.
Danas mi je dan bio najstrašniji u životu. Stara je dobila namještenje u nekakvom osiguravajućem zavodu, premda onako grozno piše na stroju. Stari je loše volje. Pandora hoda s Nigelom. Bojim se da se nikad neću oporaviti od ovog udarca. Nedjelja, 25. siječnja. Razbolio sam se od živciranja. Preslab sam za pisanje. Nitko nije primijetio da nisam doručkovao. Pandora, izgubljena moja ljubavi. Poslušajte još nekoliko ulomaka teksta. Četvrtak, 12. ožujka. Kad sam se jutros probudio, ustanovio sam da mi je lice puno velikih crvenih prišteva. Stara je rekla da mi je to od živaca, ali sam ja i dalje uvjeren da je to posljedica nepravilne ishrane. U zadnje smo vrijeme često jeli iz folije. Nisam mogao vjerovati svojim ušima kad je kazala kako ide na posao, kao i svaki dan. Valjda bi joj rođeno dijete moralo biti preče od posla. Nazvao sam baku i ona je odmah došla po mene taksijem. Odvezla me kući i strpala u krevet. Sad sam kod nje. Nosim pidžamu pokojnog djeda. Sve mislim da će doći do gadnog loma kad se stara vrati kući i otkrije kako me nema. Ali, dragi moj dnevniče, i zato me boli John. Izrazite djeco svoj dojam o tekstu dopunjujući rečenice. Zaustavite također i ovdje video lekciju i zapišite ih u bilježnice. Tekst me zainteresirao ili nije zainteresirao jer... Razumijem ili ne razumijem Adriana jer... Tekst me nasmijao ili rastužio zato što... Dopunite rečenice. Postavljam da vas je ovaj tekst zainteresirao. Izdvojite dijelove teksta u kojima uočavate. Adrianovo pretjerivanje u prikazivanju svojih problema, smiješne izraze ili situacije opisane na smiješan način. S desne strane su ulomci teksta. Pročitajte ih još jednom. Danas mi je dan bio najstrašniji u životu. Stari je loše volje, Pandora hoda s Nigelom. Bojim se da se nikad neću oporaviti od ovog udarca. Razbolio sam se od živciranja, presab da puno pišem. Pandora, izgubljena moja ljubavi. U zadnje smo vrijeme često jeli iz folije. Nisam mogao vjerovati svojim ušima kad je kazala da ide na posao kao i svaki dan. Sve mislim da će doći do gadnog loma kad se stara vrati kući i otkrije da me nema. Ali, da ti pravo kažem, dragi boj dnevniče, i zato me voli John. Pretpostavljam da ste uočili rečenice Adrianovog pretjerivanja u prikazivanju svojih problema. Danas mi je dan bio najstrašniji u životu. Ili rečenica, razbolio sam se od živciranja, preslab da puno pišem. Pretpostavljam da ste uočili i neke smiješne izraze. U zadnje smo vrijeme često jeli iz folije primjerice. Ili, ali da ti pravo kažem, dragi moj dnevniče, i zato me boli John. Situacija opisana na smiješan način. Sve mislim da će doći do gadnog loma kad se stara vrati kući i otkrije da me nema. Čuli ste upravo nekoliko bilježaka iz Adrianovog dnevničkog zapisa. Okarakterizirajte Adriana Mola na temelju njegovih dnevničkih bilježaka. Razmislite o njegovu odnosu prema sebi, o njegovu odnosu prema roditeljima i prijateljima, te o njegovim postupcima. Pretpostavljam da ste svi uočili da je to 13-godišnji dječak i da ga muče pubertetski problemi. Zaljubljen je u Pandoru i teško prihvaća što ima drugog dečka. Kad mu je teško, zove baku, jer kod nje može kako hoće i želi. Želi roditeljsku pažnju, ali se pravi da mu nije stalo do njihova mišljenja. I, poput većine 13-godišnjaka, opterećen je svojim vanjskim izgledom. Razmislite i istražite. Pročitajte pažljivo određenja romana i dnevnika. Roman je prozna književna vrsta koja obuhvaća najopsežnija književna djela u kojima se opisuje velik broj likova i događaja u širem vremenskom i prostornom okviru.
Dnevnik je vrsta književnog teksta u kojem stvarni ili izmišljeni pripovjedač zapisuje svoja razmišljanja i bilježi događaje u kojima je sudjelovao. I u dnevniku djeco vrlo često je naveden datum, odnosno nadnevak pisanja. Sada zaustavite video lekciju i ponovno pročitajte ulomke iz Adriana Mola na prethodnim sličicama. I na temelju obilježja romana i dnevnika odredite vrstu teksta. Razmislite, je li ovaj tekst roman? Dnevnik? Ili je to roman u obliku dnevnika? Pretpostavljam da ste i sami došli do odgovora da je tekst po vrsti roman u obliku dnevnika, jer lik Adriana Mola nije stvaran. Spisateljica ne piše svoj dnevnik, već stvara dnevnik književnog lika, a obuhvaća veći broj likova i događaja. Prisjetite se obilježja dramskog teksta na primjeru dramatiziranog ulomka iz romana. Prisjetimo se, dramski tekst je vrsta teksta namijenjena izvedbi na pozornici. Pročitajte prvu scenu. Dnevna soba obitelji Mol. Čuje se rušenje stvari, majka se sprema na posao, traži svoju torbu. Dolazi dječak Adrian. Mama, ti to ozbiljno, zar ovakav moram u školu? Pogledaj mi lice, izgledam kao bradavičasta svinja. Ne izmišljaj gluposti, Adriene. To se zove pubertet. Svi smo to prošli. Ne znam što se s tobom događa. U školu moraš ići i točka. Jesi li vidio moju crnu torbu? Možda je zarazno. Mislim da sam alergičan na plastiku. U zadnje vrijeme ništa ne kuhaš. Nazvaću baku. Uzima telefon, a majka izlazi iz sobe. Što ima dramski tekst? Koja su obilježja dramskog teksta? Dramski tekst ima, kao što ste primijetili, scene ili prizore. Likove i govor likova. Tu su također i didaskalije, odnosno rečenice u zagradama, upute redatelju, glumcima ili čitatelju. Dramski tekst ima razrađene dijaloge. Ima naglašenu dramsku napetost i utemeljen je na dramskom sukobu. U nastavku nam djeca slijedi niz dramskih tehnika i improvizacija, no prije toga zaustavite ovdje video lekciju i napravite kratku 10-minutnu stanku. Popite čaj, sok ili pojedite keksić. Vidimo se za 10 minuta. Pitali ste se, djeco, što je to dramski tekst i kako se piše dramski tekst, odnosno što sadrži dramski tekst. Napišite nastavak dramskog teksta u zamišljenoj situaciji. Adrian, Nigel i Adrianov tata u automobilu na putu u bolnicu nakon što si je Nigel probušio uho. Svoj dramski tekst možete započeti didaskalijom u automobilu na putu za bolnicu i početnom rečenicom koju izgovara Adrian. Oprosti, tata, ali nismo znali koga bismo drugog zvali. Ovdje, djeco, zaustavite video lekciju i napišite nastavak dramskog teksta. Nadam se da su vaši dramski tekstovi zanimljivi. Prepoznajte dramsku tehniku koju ste malo prije radili. Je li to možda pisanje dramskog teksta, odnosno dramatizacija? Je li to lik na plakatu, improvizacija ili unutarnji monolog? Jesu li to suprotna mišljenja, glas javnosti ili možda igranje uloga ili uživljavanje u lik? Obzirom na aktivnost koju ste proveli, pretpostavljam da ste svi prepoznali da je ova tehnika pisanje dramskog teksta, odnosno dramatizacija. Dramatizacija je, djeco, prilagodba proznog teksta izvedbi na sceni, odnosno pozornici. U nastavku ćete, djeco, upoznati još neke dramske tehnike i naučiti se njima služiti. Zamislite Adrianove suprotstavljene misli i osjećaje.
Adrien, zaljubljen u Pandoru, razmišlja kako će se ponašati prema Nigelu nakon dnevničkog zapisa o događajima u petak i subotu. Pročitajmo ih ponovno. Pandora je posjetila Nigela u bolnici. Nigel je dobila trovanje krvi od ziharice. Pandora misli da je Nigel ne znam kakav junak, a ja mislim da je blesav kao noć. Subota, 24. siječnja. Današnji mi je dan bio najstrašniji u životu. Pandora hoda s Nigelom. Bojim se da se nikad neću oporaviti od ovog udarca. Zadatak. Osmislite tekst suprotstavljenih misli koji naizmjence naviru i sukobljavaju se u Adrienovoj glavi. Izgovorite ga, odnosno odigrajte snimajući se mobitelom. Mijenjajte pritom način govora. Pazite na intonaciju i ton glasa. Poslušajte primjere i nastavite. Ne želim ga više vidjeti. Prešao je sve granice. On je jedini bio uz mene kad mi je god bilo teško. Neću ga pozvati na rođendan. Možda bi bilo dobro da ga nazovem. Ipak mi je najbolji prijatelj. Evo, djeco, ovo je primjer suprotstavljenih misli. Nastavite sami dalje. Pazite na izgovor i intonaciju i snimite se mobitelom. Djeco, nadam se da vam je bilo zanimljivo osmišljavati Adrienove suprotstavljene misli i snimati se mobitelom. Krenimo dalje. Osmislite unutarnji monolog dvaju likova u zadanoj situaciji. Prisjetimo se, što je to monolog? Monolog je govor jednog lika, no unutarnji monolog je dramska tehnika u kojoj možemo saznati što lik u određenom trenutku ili situaciji misli i o čemu razmišlja. Dramska situacija je sljedeća. Adrien je odlučio nazvati, odnosno pozvati Pandoru u šetnju i kino. Kad su se susreli u parku, bila je žalosna. Odlučio ju je nasmijati pričanjem viceva. Nakon nekog vremena Pandora mu priđe. Što je Adrien u tom trenutku pomislio? Razmislite malo, zaustavite video lekciju i zapišite. Možda je netko od vas zapisao rečenicu "ispašću potpuni glupan" ili "ovi vicevi zapravo uopće nisu smiješni" ili "ne želim da bude sa mnom iz sažaljenja". Čudno me gleda, siguran sam da će sad pobjeći. Osmislite unutarnji monolog Pandore u zadanoj situaciji. Dramska situacija je ista. Adrien je znači odlučio pozvati Pandoru u šetnju i kino. Kad su se susreli u parku, ona je bila žalosna. Odlučio je nasmijati pričanjem viceva. Nakon nekog vremena Pandora mu priđe. Razmislite i zapišite u svoje bilježnice. Što je pomislila prije nego što ga je zagrlila? Zapišite njezine misli. Pretpostavljam da je netko zapisao sljedeću rečenicu. Pomalo je nespretan, ali jako simpatičan. Možda je Pandora pomislila, nikada se nitko nije ovako trudio da me nasmije. Ili, da ga sad poljubim ili ne. Ili, ako mu sad priđem, što li će pomisliti? Kao što ste primijetili, djeco, rečenice zapisujete u prvom licu. Čitajući tako Adrienove dnevničke zapise, dolazimo i do sljedećeg našeg zadatka. Osmislite sadržaj internetskog dnevnika, takozvanog bloga, iz uloge zadanog lika. Adrien i društvo odlaze na izlet u prirodu na kampiranje. Tijekom hodanja odlaze 12 km u krivom smjeru. Izgubili su se. Nakon nekog vremena pronalazi ih i spašava ekipa Gorske službe spašavanja i sretno ih vraća kući. Teenager bloger iz Adrienova društva bilježi svoja razmišljanja, osjećaje i proživljavanja u proteklim danima. Pročitajmo zapis Adrienova dnevnika. Nedjelja, 18. listopada.
Odahnuo sam kad nas je pronašla ekipa Gorske službe spašavanja i odvela u svoje sklonište. Ukorili su Rika Lemona što nema ni mape ni kompasa. Blog je djeco mrežni internetski dnevnik, odnosno mrežni tekst koji se sastoji od zapisa u obrnutom vremenskom slijedu, tako da se najnoviji zapisi nalaze na vrhu stranice. Pretpostavljam da ste se već susreli s nekim oblikom internetskog bloga, odnosno dnevnika. Vaš zadatak je sljedeći. Znači, zamislite da ste tinejdžer bloger i nastavite s bilješkama. Osmislite i grafički izgled svoje stranice. Vaš zadatak je napraviti bilješke tri prethodna dana prije nego što ih je pronašla Gorska služba spašavanja. Znači, svoje razmišljanja za četvrtak 15. listopada, petak 16. listopada i subota 17. listopada. Kao što ste zamijetili, 18. listopada ih je pronašla Gorska služba spašavanja. Na sljedeći zadatak. Pretpostavite mišljenja i stavove različitih ljudi u javnosti. Odaberite nekoliko osoba i odgovorite na novinarska pitanja. Svoje odgovore snimite mobitelom. Situacija je sljedeća. Gradom je odjeknula sretna vijest da su izgubljena djeca pronađena i da su dobro. Gradski trg je bio pun televizijskih ekipa s kamerama i mikrofonima. Novinari su zaustavljali ljude i tražili njihove komentare. Snimite se mobitelom dok dajete izjavu za televiziju, kao, na primjer, poštar. Razmislite što bi poštar rekao i kako bi komentirao taj događaj. Ili starica u parku. Možete preuzeti ulogu i učiteljice ili učenice iz Edrijenove škole. Razmislite što bi rekla na tu situaciju, odnosno što bi komentirala prodavačica novina na kiosku ili svećenik. Razmislite kako bi to komentirao policajac ili nađelova mlađa sestra, ravnatelj škole ili vlasnik jednog disko kluba. Ne zaboravite svoju izjavu snimiti mobitelom. Pretpostavljam da ste uživali i da vam je bilo zabavno izvoditi ovaj zadatak. Prepoznajte dramsku tehniku koju ste izvodili. Je li ova tehnika pisanje dramskog teksta? Lik na plakatu, improvizacija, unutarnji monolog, suprotna mišljenja, glas javnosti ili igranje uloga, odnosno uživljavanje u lik. Obzirom da ste preuzimali stavove različitih ljudi u javnosti, pretpostavljam da ste i prepoznali tehniku koja se zove glas javnosti. Djeco, upoznali ste neke dramske tehnike, pokušali ih izvesti i došli smo tako i do samovrednovanja. Samovrednovanje ćete obaviti metodom 3-2-1. Na trenutak ćete zaustaviti video lekciju i zapisati sljedeće. Navedite tri nova sadržaja za koja mislite da ste ih danas naučili. Zapišite ih u svoje bilježnice. Zatim navedite dvije dramske tehnike koje su vam bile najzanimljivije i napišite jedan novi sadržaj koji vam je ostao nejasan. Došli smo i do zadataka za samostalni rad. Izaberite jedan od dvaju ponuđenih zadataka. Prvi zadatak je pisanje pisma, odnosno napišite Edrijenu pismo uspoređujući svoj i njegov život. Navedite vrstu pisma, osobno ili otvoreno. Prisjetite se obilježja pisma koja ste naučili. Oslovite osobu kojoj pišete, poštujte trodjelnu strukturu pisma. U uvodu oslovite ga, pozdravite i predstavite se. Iznesite razlog pisanja pisma. Navedite dva problema koja ste uočili, a koja su zajednička i vama i Edrijenu. U glavnom dijelu savjetujte Edrijena kako se nositi s problemima. Dajte mu i koji ljubavni savjet. I u završetku ga pozovite neka vas posjeti za vrijeme školskih praznika.
nemojte ga zaboraviti pozdraviti i potpisati se na kraju pisma. Svakako na kraju provjerite jezičnu i pravopisnu točnost svog pisanog uratka. Možete odabrati i drugi zadatak. Pogledajte kratak prilog bookmark emisije Tinozoik, emisije za tinejdžere i sve oni koji se takvima osjećaju, u kojoj voditelj upoznaje gledatelje s književnim dijelom Sue Thousand, Tajni dnevnik Adriana Mola, na sljedećoj poveznici. A nakon toga posudite roman u svojim knjižnicama i pročitajte ga. I polako smo došli do kraja naše današnje video lekcije. Do nekog sljedećeg susreta, srdačno vas pozdravljam!